Gospođo Katica, kako ste se vi snašli u ovoj radionici? Kako ste uopće reagirali na prvu da ćete s braniteljima nešto raditi? Jako lijepo, ja sam se našla tu. Počela sam raditi dekupašu u kojem sam se našla. Gospođa Mirjana mi je puno pomogla i sad jedva čekam svaku srijedu da dođem na radionicu. S obzirom na to da smo navikli u umirovljeničkim udrugama nailaziti na veći broj žena, ovdje dođete u udrugu gdje su branitelji, gdje prevladavaju muškarci. Kako se oni snalaze u tim ručnim radovima, koliko su oni, evo, po vašem kriteriju zainteresirani? A jesu, isto kao i mi, ne bi vjerovali da su i oni zainteresirani i da sudjeluju i da čak daju savjete kako se nešto može napraviti. Jesu vama dali koji savjete kako se kaže? Pa recimo kad se ono staklo okolo spruže, onda su mi pokazali kako se to radi. Je li ima nekih njihovih ratnih priča koje vas zanimaju, koje ste vi željeli čuti ili naprosto zaobilazite? Ne, to se zaobilazi, mi se podružimo, veselimo te teške trenutke. Hvala vam lijepo.